Bok, kako ste? Danas ćemo napraviti ove ukusne fritule. To su male fritule pečene u pećnici, što znači da nisu pržene. Nemaju šećera, nemaju brašna, nemaju glutena, nemaju sjemenki, niti mliječnih proizvoda. Pogodne su za osobe s celijakijom, pogodne su za plan 5x5, zaslađene su voćem i prava su poslastica. Idemo, podijelit ću vam recept. Ukusni su. Prvo što ćemo napraviti za ovaj recept je namočiti oko 20 datulja. Ostavim ih u vrućoj vodi, stavim ih u šalicu, prelijem ih kipućom vodom i ostavim neko vrijeme da omekšaju. To je 20 datulja, što je otprilike 120 grama zajedno s košticama i svime. Koristit ćemo 3 zrele banane. One koje ponekad nitko ne želi jesti, pa savršene su za ovaj recept. Zbinječit ćemo ih. Idemo, dodajemo 3 jaja. Idemo dodati 2 žlice kokosovog ulja. Malo vanilije ili 1 velika žlica. Ekstrakta vanilije. Sada je vrijeme da dodamo datulje. Ja sam ih namakala u toploj vodi i tako je vrlo lako izvaditi košticu. Izvadimo košticu i stavljamo ih u smjesu. Ja obično kada radim ove recepte, kada koristim datulje, ostavim ih preko noći, umjesto da ih stavim u toplu vodu, što je brže, jer na taj način iskoristim vodu. Kada ih ostavite preko noći, to ide polako i na kraju dobijete jako slatku vodu koju možete koristiti za pravljenje sokova. Ili za druge pripreme. I izvrsna je. Dobro, ja sve stavljam ovdje da vidite kako to uvijek radim. Ali sada ovo ide u blender. U međuvremenu ćemo ovdje pripremiti suhe sastojke. Stavit ćemo škrob od manioke, to je oko 50 grama, i kokosovo brašno 100 grama. Prstohvat soli, pola žličice sode bikarbone, 1 žličica praška za pecivo, pola žličice cimeta. Malo promiješamo. I sada ćemo dodati tekuće sastojke, ono što smo upravo izmiksali. A ono što ja volim napraviti kako bi dobila više kremoznosti je izmiksati to mikserom. Tako se malo razbiju grudice i smjesa se dobro sjedini. Vidite kako je dobro, kako izgleda prozračno. Stavit ćemo malo, ako vidimo da treba, tekućine od datulja koja nam je ostala, na primjer malo, da napravimo čaroliju, bit će kremastije. Pomiješamo. Stavit ćemo malo kokosovog ulja u posudu za pečenje. Pomiješamo. Da bismo napravili fritule, uzet ćemo žlicom tijesto i malo ga oblikovati rukama, bez previše pritiskanja, tako da ostanu malo prozračne. Napravimo ih tako da budu prozračni i to je to. Uzimamo otprilike veličinu 1 žlice i tako ih oblikujemo.
Također ih možemo jednostavno baciti ovako, bez previše oblikovanja i dalje će biti dobri, čak će biti i prozračniji. I tako ih stavljamo u pećnicu. 50-ak. Otprilike 180 stupnjeva. Kad su gotovi, pustimo ih da se dobro ohlade. Ako ih jedemo tople, vidjet ćete da su unutra malo vlažni, baš kao mali fritole. Najbolje ih je jesti hladne, ne čekati da se ohlade. Čini mi se da sam uzela premalu zdjelu. Dobro, ima ih dosta, pa ću ih prebaciti u drugu. Pogledajte ovu čaroliju. Hrskavi izvana, a mekani iznutra. Obitelj Bueno i dalje jedem fritulice. Jedemo ih svi zajedno, ali dobro, ja ih pripremam. Ovo je kraj videa. Htjela sam vas pozdraviti i pozvati da nas posjetite na Facebooku i Instagramu. Tamo svakodnevno dijelimo razne stvari i radimo kraće videe od onih koje smo već objavili. A ima i nekih novih. Pozivamo sve koji nas prvi put posjećuju da se pretplate na kanal ako žele, kako bi dobivali obavijesti svaki put kad objavimo novi video s receptima. Ako ti je ovaj video bio koristan, svidio ti se, dobro ti je došao, olakšava ti stvari, daj mu 5 od 5. Ostavi nam like i podijeli ga na društvenim mrežama, podijeli ga putem Whatsappa. Podijeli ga s osobama koje najviše voliš. Onima za koje misliš da im ovaj video može koristiti i kojima možeš pomoći. Čitam tvoje komentare, jako mi je važno pročitati ih i saznati što misliš o ovom receptu. Posebno mi je drago kada napravite recept i dođete mi ispričati. To me oduševljava, fascinira me, jer je to dijeljenje osjećaja i strasti. Šaljem vam veliki poljubac, srdačan zagrljaj i vidimo se u sljedećem videu. Bok! Kao pas na drvetu. Ajde.